23. Učiti strane jezike. At lære fremmede sprog. Gdje ste naučili španjolski? Hvor har du lärt Znate li i portugalski? Can Da, a znam in nešto italijanski. Ja, o ja, kan oselit italijanski. Mislim, da govorite zelo dobro. Synes, Ti jezici so prilično zelo slični. Sprove linajo hinan precej. mogu ih dobro razumjeti. Ja kan saktens dem. Ali govoriti i pisati je teško. Men at tale og skrive er svært. Radim još mnogo grešaka. Jeg ja laver mange file. Ispravite me, molim, uvijek. Vær sød altid at rette mig. Vaš izgovor je sasvim dobar. Din udtale er ret god. Imate mali akcent. Du har lidt akcent. Prepoznaje se odakle dolazite. Man kan høre hvor du kommer fra.

Jeg ja ved ikke lige hvad det hedder. Ne mogu se sjetiti naslova. Ja kan ikke huske titlen. Zaboravio, zaboravila sam to. Det har jeg glemt.